poštovani slušatelji radio postaje Mir Međugorje, hvaljeni Isus i Marija. Čuli smo najavnicu, ona kaže da je vrijeme za emisiju Agape u programu radio postaje Mir Međugorje. Mnogi su već pretpostavili, kao i naš ovdje programski realizator i tehničar Ivo Šego, da bi nam gost mogao biti pater Ivan Ike Mandurić. Ivane, hvaljeni Isus i Marija. Isus Marija. Pozdrav svim slušateljima Radio Mir Međugorja. Ovdje ste u Međugorju kroz ovih pet dana na sceni pred svećenicima. Paterike, kako je biti pred svećenicima i govoriti njima, a vi ste tek nedavno postali svećenik, premda niste nejak? E, svećenik sam nekih skoro šest godina i moram priznati da sam se malo bojao toga, izazova tog poziva, ali ono, nekako životno geslo je nikada ne reći ne, čuo sam da je to rekao nikada se ne nametati a nikada ne odbiti pa eto ako me zovu ako traže ako žele uh, moje da pristanem na to ali mogu reći da je ovaj da je bilo jako ugodno uh, sjećanice su na divno čudo ljudi sa srcem sa osjećajima s potrebama sa vapajima uh, sposobni spremni na dijalog traže boga znaju puno o bogu ali nema tog čovjeka koji ne traži boga čak i da ne znam kako svet čovjek traži boga ovaj život je traženje boga i u tom smislu e, svi mi tražimo i, i novo iskustvo i nadahnuće trebamo okrepu obnovu Evo, tako da stajati pred svećenicima znači na neki način stajati pred svim pitanjima koja čovjek sam sebi postavlja i u zajedništvu s bogom tražiti odgovore na to pitanje, hrabro ih postavljajući. I mogu reći, evo, da je to možda u tom smislu, um, ako postoji neka razlika, mogu reći da je možda samo ta, to razlika ta da se može tu hrabrije pitanja postavljaju, uh -huh. ta života, ljudska pitanja. Da. Ja ću našim slušateljima reći, premda vas poneki poznaju iz javnoga života, vi ste, dakle, Isusovac, Družba Isusova, također ste studentski kapelan u Palmotićevoj ulici u Zagrebu. Vodite je takozvani. I aktivni ste na mnogo područja i sasta se baš ovih dana javili s jedno, vratili s jednog hodočašća po 20 km po da, da. hrvatskim mjestima za domovinu. I tako, što bi još vi, Patrike, onako trebali reći o sebi? E, pa, e, ovako, e, budući da sam postao svećenik u teku 47. godini... M nekako imam, u stalu imam jedan osjećaj da neću stići, napraviti dovoljno za gospodina, za crku, kao svećenik. A što mogu reći o sebi? Duboka želja mi je stvarno u sve segmente ljudskog života donijeti vijest na konkretan način, kroz razne programe, razne načine, donijeti vijest o Kristovom uskrsnuću i onda kad se možda o tome ne govori izravno, a vijest o Kristovom uskrsnuću znači radost znači nadu znači vjeru znači optimizam i tako dalje i onda gdje god susretnem tu ljudsku potrebu nekako se, nastojim se tome otvoriti a mogu što mogu reći mogu reći da sam e, eto stalno inspiriran svetim pavlom nastojim ga e, nasljedovati u današnjem aktualnom vremenu nekako je to. U, u duhu Svetog Pavla sam se i obratio i u duhu Svetog Pavla nekako stavio. Da, o tome ćemo mi porazgovarati u ovoj emisiji. Sigurno pa je neobična vaša životna priča. Sa 37 godina odlučiti se, ostvariti svoj duhovni poziv, željeti postati redovnik, postati svećenik. Pater to sigurno nije došlo onako od jedan put s neba. Kako se to dogodilo? Da, dakle, to me, to me je prethodilo, ovaj, više puta sam pričao o tome, dakle, to me je prethodilo jedna, jedno razdoblje velike praznine, osjećaja osjećaj besmisla koje je svoj temelj imalo u izgubljenoj vjeri. Naime, dogodilo se to da sam čak u osnovnoj školi potpuno izgubio vjeru u Boga. To me kriva nekakva teorija evolucije koja me na krivi način navela na da možda Boga nema i tako dalje. I u drugim tim višegodišnjem nekakvom traženju odgovora na, na, na ta pitanja vjera je potpuno nestala. I to jedno vrijeme, dobra, velike moje duhovne pustinje i mogu reći da sam u toj duhovnoj pustinji se zapravo začelo zače, stvorio prostor za moguće oduševljenje za boga i zato sam bogu sam za to razdoblje svoga života najzahvalniji što me proveo kroz, to pust, kroz, kroz tu duhovnu pustinju u kojoj sam mislio da boga nema zapravo strahovao sam da možda boga nema i to sam bio vrlo blizu tog zaključka da ga uopće nema a onda sam iz te perspektive pustinje promišlja o tome kakav bi bio život kad bi Bog postojao. I tu se rađalo moje oduševljenje kad bi Bog postojao, kako ži, bi život, dakle kako bi sve imalo smisla i kako bi se isplatilo živjeti, kako bi se isplatilo tražiti Boga i sve staviti na tu kart, na tu opciju. Dakle, to, je, to ste u pravu, dakle to je uh, jedan preduvjet koji je um, u meni budio duboke čežnje, idealističke čežnje. A onda ovaj, nakon što sam Boga našao u srednjoj školi, negdje krajem srednje škole? Dakle kako ste vi Boga našli Ako se može uopće o tome razgovarati jer mnogi danas kažu kao da Bog šuti, ne reagira, tražimo, te vapijemo, molimo, postimo, hodočastimo, ne znamo što sve ljudi ne čine, nikako naći Boga. Evo, možete li vi ako je ikako to moguće prenijeti vaše mm. duhovno iskustvo, kako je evo danas jedan Ivan Ike Mandurić, svećenik pronašao Boga. Dakle, ja sam bilja silne i silne dane pa i godine, mogu reći, potrošio sam na promišljanje o toga kako na to pitanje, kako bi se moglo doći uopće do spoznaje postoji li Bog. I shvatio sam zapravo u jednom času da to biti nije moguće, barem ne u mom slučaju, nije moguće doći razumski putem i putem promišljanja filozofskog, ne znam kakvog, postoji li Bog ili ne. I zapravo, Uh, onda sam se sjetio da bi ipak postojao jedan način bi ipak bio moguć, a to je ovaj. Da Boga susretnem, jedino to, ili da na tom putu ili prije susretnem nekoga tko je susreo Boga. I pošto ga ja ne mogu susresti svojom snagom ja sam odlučio tražiti barem nekoga postoji ili netko za koga mogu biti siguran da je Dakle ovdje bih ja htio napraviti mali, mali distinkciju. Kako je moguće da ste se vi pitali da mi je naći nekoga tko je susreo Boga, živjeli ste u kršćanskoj zajednici gdje svi kažu vjerujem u Boga, Bog postoji i boje se Boga, molim mu se, a vi tražite osobu kao onaj Grk, filozof, zete to antropon traži čovjeka usred mase uh, dajme, uh to je paradoks to je paradoks i to je upravo na neki način to čak više čak i može obeshrabriti naime ja nisam sumnjao da ovi svi ti s kojima ja živim i moja brojna obitelj vjeruju u boga oni su vjerovali u boga ja u to nisam sumnjao ja nisam vjerovao i nisam to nikome ni rekao samo bi, bih se namučio s time dok bih im objasnio zašto ja ne vjerujem dakle ja nisam sumnjao da oni vjeruju u boga ali to meni nije mogao biti, biti jamstvo da bog postoji oni vjeruju u Boga, oni bole Boga, oni se utječu u Bogu, oni se ispovjedaju, ali svejedno iz moje perspektive sve to mogla biti zabluda, jedna kriva predružba. Dakle, ljudi mogu vjerati u svašto i mogu vjerovati u nešto što nije istina. Ja sam, evo, pretpostavljao da, da, da bi se moglo o tome raditi. No, ovaj to nije dovoljno da mene pokrene iz moje nevjere. Tuđa vjera ne može mene pokrenuti iz moje nevjere. Kao što možda ni moja nevjera njih ne može pokrenuti iz njihove vjere. No, da bi ja bio siguran da Bog postoji, dakle, mora se dogoditi očitovanje Božje, jedno nepobitno očitovanje Božje nečijem u nečijem životu. Dakle, vi hoćete to, susret. Jednak, tako je, susret. Dakle, ne mislim fizički susret, da, da. ali susret u koji je nemoguće sumnjati. Dakle, očitovanje Božje, to je za mene susret. Da, evo, to je ono što sam ja dakle, tražio, a tu sam bio vrlo rigorozan jer radi se o nečem tako važnom najvažnijem mogućem pitanju povijesti pa onda to traži i najrigorozniji kriterij jer se radi o životu i zato dakle taj moj strogi kriterij e, ispitivanja tko je taj koji je susreo boga dakle nitko nije prošao nije tako lako bilo proći na koncu pak našao našao jedan svjedok kojega sam susreo dakle to je bila, bila jedna duhovna jedan, obnova jedan, jedan seminar u splitu i to stalno govorim, ja tu sam do kraja zahvalan tom čovjeku, zove se profesor Tomislav Ivančić, i njegov govor o Bogu je bio drugačiji. A zaista se u njegovom životu to i dogodilo na vrlo konkretan način. I od tada počinje moja odluka od traženja Boga kroz Sveto pismo. Kad sam susreo čovjeka u čiji nastup i govor i svjedočenje nije bilo moguće, niti imalo smisla sumnjati, kreće moje traženje, i onda nakon, nakon tog dalaska Boga, Uh, naravno da se odmah rađa, ovo što ste malo prije pitali, da se odmah rađa i pitanje kako sad sa životom. Ali tu sam ja, sam, dakle, sporije malo odluke donosim. Kad donesemo da je to kvalitetno, ali sporije malo donosim odluke. I, ovaj, i nakon tog susretanja s kod mene je bilo stalno prisutno pitanje što sad sa životom. Prvo sam bio mislio da bi to moglo biti kroz laički um, angažman u crkvi i tako dalje. No Tijekom vremena to je se ipak sazrijevalo i uč... pokazalo se ipak da to nije ono što me do kraja ispunja. Tako da sam se to pitanje ponovno morao postaviti tek sa 36 godina. Već Ali u bio... 36. godini ste se i zaljubili u djevojku. Da, dakle to je ovako. Dakle, Dajte prije, nam malo o tome. prije Dakle, jedan put susreli ste da. Boga, s druge da, strane da, da, da. se zaljubljujete u djevojku, pitate se što sa sobom... Dakle, najprije dolazi jedan konfuzno ovako, dakle, ovako, najprije, ja sam se u to vrijeme, sam često išao u Međugorje, osobito na ispovijed i svaki tjedan sam barem jedan put išao na u Međugorje, na misle tu misu, na večer, klanjanje. Tu sam duboko doživljavao prisutnost Božju. Jedan mir, blažensk, blaženi osjećaj, tako da bi često bi imao veliku čak i želju i potrebu ostati tu i u tom na tom svetom mjestu, u tom svetom ambijentu. No, to još uvijek nije bilo dovoljno da, da ja shvatim zapravo da bi to trebalo biti moje mjesto, nekako mm -hmm. moj ambijent koji je vezan za moje zvanje. I u, tom jednom, od, jedno, u jednom od tih ispovjedanja su, ispovjeda sam se pred pokojnim Flaslavkom Barbarićem i u to ispovjedi. Uh, dakle to bi bila je jedna posebna ispovijed u kojoj sam baš duboko doživljavao da ono, izljevam dušu pred Bogom. Nisam imao nekih poteškoća osobitih, osim što nisam, što nisam nalazio ispunjenje. Dakle, nalazim ispunjenje u Bogu, ali ne u zvanju, ne u poslanju, ne u onome što činim, ne znam što bih sa sobom i tako. I pokorjeni ko me pita jesam li oženjen, ja kažem je da nisam, kažem zašto nisi. I sad meni je uh, rasvjetljilo se prvi put jasnoća koja mi je dosta bila nekako skrivena. I, i sam rekao da sam želio biti svećenik više nego išta u životu. Ali to bi do tada nije bilo jasno, nije mi to bilo očito. U toj ispovjedi mi je to postalo očito. I kad sam to rekao, i sam sam se iznenadio da, je, da sam ja to toliko volio i začudio sam se. Da, kako, znači da to znao. da je zapravo vaša objava te želje i neke unutarnje čežnje tada prvi put izrečena? Da, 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 tako je. Dakle, meni je to pitanje bilo prisutno u, u stalno u glavi, ali nisam na taj način to vidio. Mm -hmm. Da sam ja to želio više nego išta drugo. I onda odlučim, uh, dakle, nakon te ispovjede, odlučim sada doista, dakle, uh, postavim, se ovako, postavim se ovako pitanje, kažem, ako je to stvarno je to, i ako je stvarno to Boži poziv, ja sam spreman ostaviti sve što imam i krenut ću za tim. Ali moram biti siguran i odlučim moliti, tu jednu godinu dana moliti, svaki dan, sat vremena, i kad sam krenuo moliti, da se dogodilo ovo što ste vi rekli, dakle ta zaljubljenost, pa sam ja pomislio, gle, kako je Bog brzo uslišao moje molitve, evo, događa se to. No, opet, ako par mjeseci promišljanja u, tom, u toj zaljubljenosti, u tom susretu, ja svaćam zapravo da, da ipak se ni u tome ne bih ostvario. Ne bi me to ispunilo. Mm -hmm. To također vidim dakle, kao opet dar Da to je kriza gotovo. Ne, napravo, rekao bih da je to bila milost da shvatim, dakle, u tom, u tom duhu, u tom momentu shvatim da upravo, dakle, me to ne može ispuniti kao što bi me ispunio, sve, ispunio svećenički poziv i tako da sam ovaj, opet dobio jedno prosvjetljenje nakon nekoliko mjeseci i shvatio sam dakle, to ono što, što, doista najviše želim i da je to zvanje. Zvanje je upravo to, pronaći ono što srce najviše ispunja. I to je ono što mi nije bilo jasno. Dakle, postalo mi je u Međugorju jasno na toj ispovjedi da najviše želimo svega biti svećenik, ali nisam shvatio da to isto značnica i da to znači zvanje. I kad sam shvatio zapravo, da zvanje upravo znači naći ono što je najveća čežnja srca, onda se nisam, nisam dvojio ni sekunde i odlučio sam, ok, sad kad tad ja ću biti svećenik. Evo, tako Da, teško. kako ste riješili tu dilemu sa djevojkom? Vrlo brzo i jednostavno. <kuh> dakle, nije to, dakle, da se zubimo, nije to bila, um, rekao bih, neka veza, nego mm -hmm. je više to bilo, da nisam, nije, nije bilo smisla ulaziti u neku da, da, da. vezu, u situaciju u kojoj sam nisam sa sobom načistio. Ali ipak sam potrebu reći o čemu se radi objasniti i to, nije to bilo nikakvih problema. Veća poteškoća je bila to kod kuće objasniti. Da. Na jednom vašem govoru kazali ste da i vaš brat Jerko utjecao na traženje toga vašeg boga, naravno pravoga boga jer ste vi tada ga tražili. Kad sam on vratio s jednog seminara ili Zagreba gdje je bio studirao, i vi govorite, na jedan put je došao u kuću mir, Možete se sjetiti kako je to bilo. Jer ipak je to hercegovački ambijent, dakle živite u Čitluku, pod pored posuši jedno malo zaselak Mandurići, sada jedan put netko dolazi s jednom potpuno novom duhovnom dimenzijom. dakle, Jerko je otišao na taj seminar prije mene u Zagreb, ni sam nije znao na što idem, i ne samo Jerko, nego nekoliko poslušaka, Tada, je župa bila vrlo živa, dinamično aktivna frajure brkić Jozo zovko i tako dalje i to je bio jedan od prvih seminara koji je vodio profesor ivančić i tako evo došli su na ideju da povedu gore nekoliko mladih na taj seminar I Jerko je čak osjećao više da je možda protiv svoje volje otišao nekako jer je to bilo za novu godinu on je više očekivao da će, da, će, da će naći radost u slavlju nove godine i tako dalje međutim kad se vratio bilo je vrlo vidljivo i upadljivo kako se u njemu nešto drugo dogodilo, kako se dakle promijenilo nešto i kako je našao jedan nekakav izuzetan unutarnji mir. Prije Jerko bio jednostavno čovjek veselja koji nije osobito ozbiljno shvaćao duhovnost i tako dalje. Na jedan put je dobio cilju želju za, za molitvu, čitanje pisma. Na život je gledao drugačije. To me je malo ohrabrilo da je moguće, da možda se kod njega isto nešto dogodilo. Dakle, to je meni u, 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 stvorilo odluku da prvom zgodom, ako bi se ona dogodila, da idem, da odem ja na takav sredinu. Dakle, to je u meni vratilo, probudilo nekakvu nadu da je možda moguća, moguća promjena. Da, to je bilo negdje 80. godine. Da. A kako ste vi priopćili svojima da idete u svećenike u 37. godini života? Jesu nam rekli, pa, ike, mislim, ono, ipak, godine su godine. Da. Ma, bojali su se. Kako je mama Sipući reagirala? Da. Tata je već ovako, bio pokojnj, ovako, ili? Da, otac je već bio umro. On je umro 93. a ja sam priopćio svoju odluku 99. 99. Uh, negdje u svibnju, lipnju, svibnju, ja mislim. A otišao sam već te iste godine u devetom mjesecu. Uh, ovako, mogu reći da ženski rod to puno bolje prihvatio nego muški. Mm -hmm. ovaj, dakle, žene su iste od svetoga pisma na obamo, puno lakše prihvaćaju taj da, duhovni svijet nego mi muškarci dosta smo tu nekako preracionalistični. Dakle, mater je to prihvatila vrlo pozitivno. I jedino što je u prvom času priopćavanja te moje vijesti, ona mi samo jedna stvar rekla. Ali pazi, ako odeš, nema ti natrag. Ako ne misliš vraćati, nemoj ni ići. <laughs> to je bilo njede. dakle ja, To je tipičan moj, to je Hercegovački to je sveto. odgovor. Nemoj ići probati, nego promisli mm -hmm. ako ćeš. Ali ako ćeš ići, sam rekao, dakle, nema govora. da Definitivno, sto posto to moja odluka. Ona je počela plakati, bila je sretna i rekla je ovo, što nisam do tada znao, da je cijeli život molila zato da jedan od njeznih sinava ode u svećenike. Ali mislila je, kako je Bog nije uslišao, Bogu hvala, ali evo sad vidi da ipak je. Da je Zakarija Elizabeta. Da, da, da. I bio sam jako sretan, kad mi je to rekla, iznenadio sam se i, ovaj, i bila sam doživio da sam ja ovaj, plotih molitava. Da. I sigurno nije vam bilo lako, došli ste ipak u određenim godinama, završili ste bili fakultet arhitekture, radili ste, imali ste i da. neki svoj recimo po današnji biznis da. i sve to ste ostavili, došli ste put na početne položaje e, li tako prvo novicijat? kako da. to je išlo. Na novicijat dvije visak? godine, Aha. potom dvije godine filozofije, dvije godine mi to zove magisterija, zapravo je to praksa, mm -hmm. pastorna praksa i četiri godine teologije. Ovako, dakle, kad, je, kad smo sigurni u odluku i kad smo sigurni da je ona dobra i kad je odluka čvrsta, onda stvarno ništa nije teško. Teško bi mi bilo ne otići i to ne bi nekako... Da, ali dobrao. što vas je onako tamo iznenadilo? Što ste očekivali da će biti, a možda nije bilo tako? E, pa dobro, ja sam imao već 37 godina. Mm -hmm. Znao sam puno o životu i o ljudima i o svećenicima i tako dalje. E, uvijek ima neke stvari koje, koje iznenade... Ali ne bih rekao da ima nekih posebno velikih iznenađenja. Nisam idealizirao stvari. Mislim, nekih iznenađenja ima, manje ili više, a ovaj, ali ništa osobito, nema šta reći. I mama vam je rekla, nema natrag. A je li vama nekada dolazilo u srce, možda ipak, pa, da odustanete? Znate šta, baš nikada. Nikada? Mogu reći, baš nikada. E, imao sam 37 godina i nema se kamo vraćati. Ne da se nemam kamo, nego... Dakle, to je bila moja, dakle, stvarno vrlo pomno promišljena opcija i ni sam ne bih uopće ulazio da nisam bio 100% siguran da je to... Ja sam znao kad prekoračim prag ja, tada je to za vijek i vijekova da mm. sam živ. I ne, nisam se tim, dakle, teško donosim odluku, vrlo teško, ali kad je donesem, to je to. Nesam tako. Dakle, da nisam takav imao pristup, možda bi ušao prije, pa bi se možda mislio, pa bi se razočarao, pa bi izišao. To je bio moje načelo koje sam davno rekao, ako uđem to će biti zauvijek da a neću ući dok ne budem siguran evo ne. dakle, to je, da to nisam imao da mogu reći da je to velika milost za mene I, i da je to puno bolja varijanta ali ući u to a ne imati oko toga dvojbi e, paterike uglavnom sada dok ja s vama razgovaram vjerojatno oni koji su bili uz televizijske ekrane prije u, u prijednom možda mjesec dana vide vas na vratima crkve svetoga marka u zagrebu stoji jedan čovjek s bradom mirno stoji između policije i branitelja, invalida. Kako ste se vi tada osjećali, Pater Ike? Pa... Sada sjedim odmah, ako ipak možda drugačije to i vidite. je ovako, dakle, prvo osjeća, dakle, ono što tamo se zatekao, zatekli su se manje više slučajno i ta situacija i mene zatekla. Kao što su se iznenadili oni koji su me gledali na televiziji, tako sam se ja zatekao u situaciji koju nisam planirao i predvidio. Međutim, samo sam znao da to moram napraviti. E, situacija je bila m, paradoksalna. Branitelji su u crkvi i čujemo da jurišaju specijalci u crku da nekoga izvuku van. Jesu li stvarno Metko? oni pošli da ne ga Isti, doista su pošli i pokušavali su. Maram, to je bilo čak vidljivo i prije toga. Prije mm -hmm. nego se dogodio napad, bilo je vidljivo da će se napad dogoditi. Da je to ko je bio, nakana. Ko je bio njihov motiv? Koga su htjeli šupati? Uh, Klema dakle, ili... ja sam Čuo da su htjeli uh, Josipa Klema ovaj, čepati van i to, kasnije se to vidjelo kad se gledaju ovaj snimci, vidi se da to je bro, upravo, to bio plan i nakana. Međutim, nismo mi znali koga oni hoće u tom času. Ali da je to bila nakana, to mora se reći otvoreno jasno, dakle da je to bila nakana njihova od početka bilo je vidljivo i po njihovom ponašanju prvo zauzimali su napadačke formacije a ne obrambene drugo nisu zašto nisu postavili odmah uh, žličanu ogradu prema crkvi kao što su na svim stranama trga postavili da su htjeli zatvoriti trg prvo što bi napravili bilo bi upravo to i bio bi formiran bedem ali ne, napada, a ne napadačke formate. dakle bi osjećalo se da nešto žele tamo napraviti i jedini Jedini uh, subjekt od kojeg je prijetio nemir na onom trgu bili su specijalci. Uh, Branitelji su bili u crkvi, bili su zadovoljni, oni su se sklonili, spremili su se na počinak, tek su pušili tamo na, na, na ovaj, podestu stepeništa ispred crkve. Uh, ovaj, Mnogi su bili već polegli u, kupe, u klupe i htjeli su čekati jutro. Nisu imali nikakve nakane napadati, jer što bi, znali su da to nemoguće, da to ne mogu napraviti i tako dalje. Tako da nas to jako iznenadilo. makar je bilo, kažem, vidljiva da je nekakvo čudno ponašanje, nekakvu odbojnost i tako dalje, a sve jedno nas je to izanadilo i, I sada svećenik sam u crkvi, nema nikakve dvojbe što bih trebao napraviti, znao sam da moram stati ispred branitelja i crkve i pozvat se na to da je to sakralni prostor, da je to prostor crkve čiji sam ja predstavnik i zamoliti ih, inzistirati na tome da napuste taj sveti prostor, privatni prostor, nisam znao što će se dogoditi ali sam znao da to moram napraviti to je jeste li vi moja... uspjeli s njima razgovarati kako su bili ti razgovori? E, dakle nismo i puno razgovarali ali sam samo inzistirao na tome da moraju napustiti taj prostor to sam ponavljao više puta deset puta sam to ponovio da je to privatni prostor crkve i moram priznati da su oni to respektirali čim su vidjeli mene svećenika s kolarom da su ovaj, odmah dizali ruke u zrak ostavljali bi branitelje koji su do tada držali i počeli se pomalo povlačiti netko im je zapovjedao očito do koje mjere se povlače ili ne povlače, ali oni su se dakle ipak povlačili, stalno, stalno su uzmicali predavnom. Evo, nisam bio siguran hoće, što će se zbiti, ali sam bio sretan da ipak je tu prevladao razum. Ja sam čak mislio da je možda moguće da će mene odvesti, tako da međutim, evo, nije se to dogodilo. Jeste li kroz, vi u međuvremenu uspjeli kontaktirati iskim od predstavnika crkve službeno? Jel bilo nekih poziva, uh, diri, dirigiranja? Bili smo, bili smo u kontaktu, uz, dakle, nitko nije očekivao da bi se tako nešto moglo dogoditi. Mi smo se čuli, dakle, stava se sa crkve. Nitko, se, nitko nije očekivao da će se tako nešto dogoditi. Bili smo dobili sugestiju da budemo to još neko vrijeme i da idemo kući. Ovaj, jer šta, noć je, spavaće se i tako dalje. Ali vrlo brzo se dogodio ovaj incident. Kad se dogodio, dogodio taj incident... Onda smo odlučili to uprobljeti cijelu noć, do jutra, na strojica svećenika, do Damir Stović, to Nima Šibalić i ja. Evo, dakle, i onda smo to, to je bilo jasno da moramo da ostati tu do kraja. Bilo još jedan napad ili dva i tako je. Evo, to je ono što bi zapravo napravio svatko na mom mjestu, ja mislim. Evo, možda bi prije ili kasnije to reagirao ili prepoznao, ali svatko shvatio o čemu se radi. Da, vjerujem to da je se dogodilo i suprotno, da bi vi, ja pretpostavljam, tu večer sam o tom ja u Međugorju govorio, da Isus između branitelja i, mm -hmm. i, i specijalaca, ako ste slučajno to čuli. Dočuo sam da, to, da. Dočuli ste. E, E, vjerujem da bi, da bi vi suprotno reagirali bili pitam vas Ovako, da su recimo slučajno branitelji u tom svom nekome mm -hmm, nezadovoljstvu počeli e, činiti nešto prema specijalcima Bili svi okrenuli u suprotnom ba, smjeru naravno da bih to napravio ovaj, dakle to vrijeme dok smo bili s braniteljima sva na trojica nas svećenika smo o, ukazivali na to koje je ponašanje primjereno mm -hmm. i naša prisutnost je gore jako puno značila i mi smo postigli upravo to. Već prije tog napada smo postigli to kod branitelja, jedan mir, jedan osjećaj sigurnosti i tako dalje. Naravno da bi zaštitio svakoga od bilo kakvog napada i to smo bili spremni s fatom svećenika. Jeste li možda pretrpjeli od koga sutra prigovor od crkve ili svoje zajednice zašto ste se tako Mora izložili? Moram reći da nisam ni od koga uh -huh. do, ovaj, dobio nikakvu. Naprotiv brojni su mi svećenici uh -huh. na tome čestitali, bili su presvetni. Zato što su se, gore, zatekli. Ma, svi su oni znali da to nije sad nekakav... Da, organizirani neki, čin, tako da. Dalje, mm -hmm. Nego da, bili su sretni što se, gore, zatekao neki od svećenika, odnosno nas trojica, da smo mogli se tako postaviti u, u toj situaciji. Uh, a Svaki svećenik zna i razumije što je zlo. Tako mm -hmm. da nema... Mislim, bilo bi vrlo čudno da je bilo koji svećenik imao tako nešto pregovoriti. da Kako bi sam da sam se da. zatekao gore. Evo, često ste bili u šatoru u Savskoj, e s tim braniteljima, znamo što se tamo događa. Što vi mislite, što će biti s ovom, s ovom pričom? Dokle to ide? Što bi bilo sada razborito po vama? Pa ovako, ovo ovaj je dakle jedna, jedna uh, dijagnoza društva koja se pokazuje. To su simptomi koliko je naše hrvatsko društvo u biti u svom temelju nepravedno, koliko je nezahvalno i koliko je zapravo tu prisutan jedan manjak samopouzdanja, manjak samopoštovanja, manjak svijesti o vrijednosti slobode i očito je dakle da je još uvijek prisutan taj kompleks nekakvog prijezira koji je odgajan za vrijeme Jugoslavija. Hmm. Možda vi zato govorili u jednoj vašoj propovjedi da za uskrs očekujete uskrsnuće hrvatskih medija? Da, da evo dakle mediji očito su tu u službama, nekim drugim službama, a nisu službi čovjeka, nisu, nisu čovjek, nisu, nisu službi hrvatskog naroda u kojem oni moraju imati dakle zadaću da stalno pomažu u stvaranju javnog zajedničkog mijenja mišljenja koje će biti objektivno koje će biti izraz hrvatske duše ano, oni stalno uh, pokušavaju utjecati i usmjeriti to mnijenje koje uvijek je pomalo antihrvatsko uvijek je pomalo kompleksaško i tako dalje i ono je rezultiralo to da mi danas zapravo ne znamo tko su naši branitelji zato su mi svećenici također moramo dolaziti pred njih ne ulazeći u političke borbe i političke mm -hmm. zahtjeve i ciljeve koje oni postavljaju ali u to mjesto mora doneći, doći sveta riječ mora doći molitva mora doći mir jer onda ta, ta milost božja mir i molitva nam omogućuju da promišljamo da donosimo ispravne odluke i da budemo odvažni u tome i tako dalje i da ne bude nekako drugo zlo. Da nije bilo molitava u Savskoj, tko zna kako bi završilo i ovo gore na Markovu trgu. Da. E, vi također se zalažete da kršćani moraju biti aktivni u političkom životu i čak mislite da smo pozvani, pa čak i svećenici. E, dakle, politika je briga za opće dobro. I to je vrlo blisko svećeničkoj službi, rekao bih. E, Nekada sam čuo kako je Papa Franjo rekao da je politika najsavršeniji oblik ljubavi prema svom narodu, jer ljubav mora biti vezana uz dijelima, ne samo načelna. E, mislim da tu moramo više činiti mi kao crkva okrabrivati mlade osobito, ali sve druge na političko djelovanje, to je prvo. A drugo što moramo činiti jest osvješćivati i otkrivati ljepotu političkog poslanja istinski mogu reći da volim e, to poslanje i da nisam svećenik vjerojatno bih se u tome našao e, jer ako netko voli svoj narod i želi nešto učiniti za njega ako je sposoban onda upravo mora postaviti sebi pitanje nije li to političko područje kod nas postoji problem taj što je politika još uvijek jako kontaminirana negativni i nismo stvorili Rekao bih, možda i na svjetskoj razini, u Hrvatskoj osobito, nismo stvorili taj jedan model, nismo prepoznali prototip kršćanskog političara koji svoj motiv ima u ljubavi, pravdi, istini i požitvo, no, ima Imali ima nade da mi takve ima. ugledamo ili, ili, ili ih možda mi ne vidimo, dakle, oni postoje? Uh, oni sigurno postoje. Sigurno postoje, m, samo što dakle m, nismo postavili upravo kriteriji po kojem vrijednujemo uh -huh. što, to, što to je. To prvo, oni postoje, a drugo, također ih moramo i odgajati. Moramo stvarati to. Moramo također govoriti o tome što politika nije. Moramo govoriti o tome što i domoljublje nije. Nekako rekao bih čak da su nam uzurpirali pojam domoljublja. Da. Što, što, što za vas domoljublje nije? Nije domoljublje nekako lobiranje u kojem se fokusiram samo na svoj lobi. Domoljublje nije uh, pravljenje nekakvih veza. Domoljublje nije grlato vikanje Hrvatska i ja znate mahanjem barjacima, a istovremeno psovati, huliti i ne znam nija živjeti nemoralno. To je nešto što moramo posve odvojiti od domoljublja. Taj pojam... Da, li, li li ali, mnogi za tim plaštem prekrivaju. Uvijek je tako bilo. Uvijek je god moguće zlorabiti, neki identitet to će se dogoditi. Od pa toga imamo, možemo imati svugdje, čak i u crkvi, toga, tako nešto može postojati. Naravno, dakle, i u tom smislu, dakle, tu se moramo puno zalagati i govoriti o tome što nije domoljublje. I onda nam se događa to da domoljublje postane prezreno, i da se nekako i sami stručava uopće to spomenuti. Imamo li mi kompleks male nacije? Jer zanimljivo je kad Ubravo imamo to. državne blagdane, rijetko ćemo vidjeti Evo. zastavu dok recimo svaki amerikanac izvisi ih pod petnaestak u svome vrtu i tako dalje, kao da je neka sramota postala nositi barija kreće šta je ovaj čudak neki. Pa to su sve relikti prošlosti. Mm, dakle s jedne strane imamo mm, imamo to jedan jedan kompleks mm, domoljublja bojeći se, misleći kako se moramo stalo nekome dodvoravati i opravdavati kako domoljublja nije uspjeno protiv nekoga. Onda, a s druge strane da se nađu nekakvi uh, kvazi domoljubi kojima to uopće nije važno i samo uh, bahato ističu taj, to svoje domoljublje, a zapravo su puni možda i mržnje i tako dalje. Nama treba domoljublje koje hrabro govori o svoj identitetu, koje hrabro nosi i svoj barjak, i svoju zastavu, i svoju pjesmu, i sav svoj nacionalni identitet, ali isto tako hrabro je otvoren za sve druge i drugačije koji pripadaju tom narodu. Dakle, i zalaže se za, ne zato da prevlada jedan ili drugi lobi, nego za pravdu, da onaj koji je koji je sposobni da taj radi, koji je, dakle, evo, koji je, dakle, se da se dogodi nekakva pravda i u, ne znam, i u obrazovanju, i u, i u poslovanju, i u državnoj upravi i tako dalje. Evo, takva dobilja nama treba i treba ga otkrivati. A onda će se dogoditi ponos, dogodit će se nacionalni ponos, i da će se dogoditi ono što je u Americi, Austriji, Italiji, svugdje. A moram se, dakle, evo, ne, ne ide to tako brzo, i e, nismo ni sami svačali, da je to nešto što se gradi. Mislili smo kad su obranili Hrvatsku da je to gotovo. Međutim, nije. Treba reinstalirati nacionalno biće i to je posao za iduće godine. Možda i par desetljeća. Vjerujete uspjeh? Ako se uloži truda, uspjeha mora biti ja vjerujem da će se uložiti truda i vjerujem da će se to dogoditi da. mislim da nismo mi dakle upravo je ključno bilo ovo nama nije, bilo, e, nije bila prisutna svijest to da hrvatsko društvo izgrađuju građani a ne političke strukture političke strukture građani biraju ali oni ih stalno moraju kontrolirati i moraju djelovati kroz civilno društvo to je ljevica shvatila davno i, dakle, i nekakvi mogu reći često instruirana antihrvatski u hrvatskoj dakle ali uh, građani su ti st koji stalno jedino oni brinu o nacionalnom identitetu, opstojnosti, je dobru i oni moraju Da, Ali, ali svoje... ako su ti građani izmanipulirani, ako su ti upravo građani indoktrinirani, ako si je opranog mozga, što mogu oni zaključiti? Dakle, nego što im se servira uh, na, na lažnim medijima. Da, da upravo dakle to je nekako postoji, uh, rekao bih da postoje tri točke kontrole društva. Jedno su mediji koji utječu na javno mišljenje, drugo civilno društvo koji kontrolira uh, političke Procesa, strukture da. i procese i tako dalje. A treće su onda političke strukture koje moraju biti posve demokratski izabrane. I svako od tih, svaki od tih vršaka, vrhova, tako to su vrhovi s kojih se kontrolira narod. Svakih od tih, svaki od tih vrhova treba pomalo osvajati. Prvo, mediji. Malo pomalo. Ne može se osvojiti jedno, da, pa drugo, da, da. pa treće. Evo prije nego napravimo glazbenu stanku, zanima me, mislite li vi da je crkva pomalo ustuknula, da je već pomalo ušutkana, Mm -hmm. iz raznih obzira ne progovara tako hrabro kao što bi trebala jer smo možda pomalo počeli prihvaćati tu logiku da se crkva ne treba miješati u, u civilno društvo ono mi sekularna smo država to nam se stalno nabija na nos a zapravo se zaboravlja da je upravo tu sekularnu državu crkva stvarala u srednjem vijeku naime stvari se na svjetskoj razini pomalo mijenjaju i crkva se uvijek pomalo kasnije malo u praksi dosta sporo u to je, načelno jako brzo o tome progovori, ali da bi se time angažirano bavila, bavila potrebno neko vrijeme. U Hrvatskoj je stvar još kompleksnija, jer Hrvatska isto ima, Hrvatska crkva, katolika crkva Hrvata, također nosi nekakve posljedice tog života u komunizmu i mora sama pronaći načine i modele kako Prvo, o tome govoriti, drugo, kako djelovati i tako dalje. Da, ja, taš, mo možemo možemo na neki način pod navodnicima govoriti o ilustraciji unutar crkve. <laughs> <laughs> ovo je govoreći. Dakle, u smislu, ja bih rekao, ja bi rekao ovo. Dakle, neko, neka promjena u crkvi se mora dogoditi na tom području, ali ja vidim da se ona događa i uvjeren sam da, će se, da ćemo to vidjeti, da će da. u tog grada vidjeti. Nadamo koji... se tome. Poštovani slušatelji s nama je u studiju pater Ivan Ike Mandurić Isusovac, studentski kapelan u Palmutićevoj u Zagrebu, evo rekao bih svećenik aktivist. U drugom našem poluvremenu emisije imamo još puno, puno toga porazgovarati iz opusa vašeg djelovanja, osobito ćemo spomenuti različite moralno-duhovne e, probleme i izazove koji se tiču svakoga od nas. Ostanite uz nas, a vidjet ćemo što nam je Ivo izabrao za glazbenu stanku. Činim se služavke maloga Isusa pavao ono što vi želite slijediti, a ja nadam se i svim iskupa. Mi pa ostanite s nama. Opet smo, dragi slušatelji, zajedno. Program Radio Postoje Mir Međugorje, emisija GAPE, s nama u studiju, Pater Ike Mandurić Isusovac. Pater Ike, jedan put ja otvorim uh, portal i čitam naslov. Pater Ike izjavljuje, ja volim, spričavam se, moram originalu, recitiram pedere mislili ste na homoseksualce ali ste to upisali pisali u kontekstu aleksandra stankovića emisija o čemu se radilo što ste vi zapravo s time htjeli poručiti jer bio neki grafi čini mi se isus voli isto tako homoseksualce uh, uh, mislim da nije bilo to nego uh, bila nekakva kampanja mm -hmm. opredana, dakle, to je bilo u vrijeme uh, inicijative za referendum braka kao zajednice žene i muškarca uh, a onda su se pojavljivali brojni m, poznate, brojne, brojne poznate osobe koje su nastupale kvazi braniteljski prema homoseksualcima izjavljujući nekakvu svoju privrženost dobrotu mm -hmm. zalaganje za njih i tako dalje u kojima su kao najavljivali kako ovi neki drugi zapravo ih mrze i zapravo to je bila jedna, jedna pokušaj jedne medijske manipulacije i ja sam se to osjetio prozvanim Otkud neko bi ideja da bih ja mogao mrziti homoseksualce? Mm -hmm. Susrećem ih puno na ispovjedima. Dakle, to je ta predrasuda da zapravo... Da bi, da bi ja, ako sam ja za... za ako se ja zalažem za brak... Muškarca Kao zajednicu žene, za žene mm -hmm. i muškarca. I pogotovo ako sam svećenik, da, ja, da, da sam ja vjerojatno onda netko tko, pošto to pravo, nazovimo to pravo... Je li? Oni ne mogu konzumirati kao mrziti. Da ih ja mrzim, mm -hmm. dakle a to me bilja osobno jer imam prijatelje koji se tako osjećaju e, brojne susreće me ispovijedi vidim njihovu muku vidim njihovu borbu e, vidim u, njemu, u njima u, u tim patnjama njihovim i krista i a kao kršćanik, kao svećenik pozvam sam na to da ih ljubim i istinski doživljavam da ih volim i susjećam s njima Povrijedila me tako jedna, jedna takva insinuacija. Da zato jedna tako sam vas Nikolačija. to htio pitati, da pojasnite čini. mi se to morao pateri... reći, moja, os, osjetio sam da je moja dužnost kao kršćana, mm -hmm. kao svećenika da stanem put jel toj manipulaciji i da javno izjavim, pa da ih volim jer ih volim. Ja i... Zašto ih ne bi volio? Ako ih ako ih moj krist, tamo sam dakle, mm -hmm. to, ako ih moj krist voli, ako je on umro za njih onda ja ne samo da ih moram voljeti nego i odlučujem i hoću i volim ih a to nije samo moja, moja emocija nego i to i moj odnos prema njima uh, i vrlo puno sam puta um, uložio puno vremena u razgovor s njima i mojim sam molitvama i tako dalje dakle i uvjeren sam da zalažući se za to načelo koje je bilo u toj inicijativi za referendum zapravo i da je, da je to izraz i moje ljubav prema njima a to popustanje i popustljivost oko vrijednosti koje su za njih pogibeljne u stvari nije ljubav. I taj čin nije bio čin ljubavi ni kod Stankovića, ni kod ostalih, nego je to bila jedna manipulacija povlađivanja, da. povlađivanja i popuštanja, dopuštanja da netko ide još već u veću pogibelj. Ljubav je često upravo stati usprotiviti se tome. To ti je I reći, to ti je pogibeljno. To se ne, smije, to ne smiješ, to činiti. I, tamma, I, Bog nam to govori. Bog, kad nam Bog kaže zapovjed da je grijeh ubojstvo, da je grijeh blud i tako dalje, to je čin ljubavi. I crkva je tu prednačila u činu ljubavi, govoreći da je pogibeljno za njih da ulaze, u istospolne zajednice i konzumiraju odnosine tako da... A možemo li mi, pate Rike, izići iz ovoga ropstva isključivosti? Ako smo za nešto, odmah nas smatraju da smo protiv nečega. Primjerice, evo to je najzorniji primjer, ako ste vi glasovali i, i mi da je bračna zajednica između muškarca i žene, ako smo za to, odmah nam je pripisalo da smo mi protiv onih svih i da ih mrzimo sve one koji tako ne misle ovako, dakle, naša dužnost i zadaća je učiniti sve da budemo jasni. Možda tu napravimo ponekad i propuste i odšutimo. To, je, to nije dobro, to je grijeh. ako to činimo i mi svećenici, ako to čini i crkva, tako dalje, to je propust koji se ne smije događati. Mi moramo učiniti sve da progovorimo o tome, da budemo jasni koliko je to moguće. No postoje vremena kad je nemoguće nešto reći. I možda smo se i mi nalazili ili se ponekad nađemo u takvom vremenu kad je nemoguće i to je ona situacija u kojoj također isus nekada šuti kad ga lažno optužuju i kad ne postoji spremnost na dijalog uh, ipak i u takvim situacijama je važno govoriti radi drugih ne radi onih s kojima možda dijalogiziramo a oni ne žele čuti no radi onih drugih koji slušaju sa strane radi njihove nezabludivosti nezabluđivanja radi očuvanja uh, njih od pogibelji mi moramo pokušati opet reći mhm. ali ne možemo očekivati niti moramo smatrati, smatrati da je to naša obveza koju moramo ispuniti nekad postoje vrijeme gluhoće, ali mi moramo o tome pokušati reći istinu kao što je Stepina, stepinac za vrijeme uh, Drugog svjetskog rata govorio hrabro. Ta se riječ možda nije čula do nakraj svijeta, ali je ali ipak ostala zapisana i poznato je znano je da je to rekao, to je ono što mi možemo. Da, ali nije lako evo pogotovo svećeniku pa onda i svakom čovjeku zadržati tu malu nit između ljubavi i zakona. Dakle, crkvenih odredbi, to propisa, morala i zakona. K kako to spojiti? Da, to je križ. Dakle, Krist to spaja. Krist to spaja. Ne odustane. Niti od jedne jote, ni jedne neke kovačice, ni jedne riječi ne odustaje. Ali ne odustaje ni od jednog čovjeka. I ja to često govorim. Dakle, to je ono križanje vertikala križa. To, je, to su načela istine Božje. A horizontala, to je načelo ljubavi Božje. I, one, i, I te dvije uh, grede se susreću u križu i na njima kriz završava. To je i moja sudbina i to je moj put i, i svakoga od nas. I ne samo svećenika, moga i vašega, nego svakog čovjeka. Ne odustajem ni od jedne istine, a ne odustajem ni od jednog čovjeka. Osobito se to baš dogodilo u, tom, uh, u toj inicijativi za referendum. I gdje ne mogu odustati od toga da je brak to i to ali ne mogu odustati ni od jednog homoseksualca kao čovjeka koji krist ljubi i ja ga ljubim da i vi kažete trudimo se da dakle, prestanimo se truditi i dokazivati da su naši neistomišljenici zli ljudi dakle vi želite u svakome pronaći dobro da. i ovo je čini mi se vrlo važan postulat ako ga tako, tako možemo nazvati ako netko ne misli kao ja kao vi kao mi da. upravo večeras u ovoj idemo... misiji pa ne znači da su to zli ljudi da česta velika greška je upravo to, činimo tu veliku grešku kada onda, dakle, onog koji ima drugačije stajalište, idem najprije prokazati, prikazati kao zlog čovjeka i onda se više ne moram baviti njegovim argumentima. Međutim, baš suprotno treba prepoznati i onom drugom intenciju ljubavi, nekakve istinoljubivosti i čak bi najprije ga opravdati, ali ipak ne podilaziti i odustajati od istine, nego u toj svijesti Pokušati, dohvatiti i prezentirati istinu. I onda se, dakle, na taj način mi gradimo mostove, a ne stvaramo, ne, ne pravimo zidove i barijere, kao što je po Franjo rekao u Sarajevu, dakle, i na taj način postaje, na, na taj način, da istinski nastaje mir, nastaje dijalog. Opravdavam njega kao osobu, ali i dalje mu ne dajem za pravo ako je u nečemu krivo. Dakle, i moram vjerovati, ja, dakle, u tom, u, tom, u, tom, kontekstu ja moram vjerovati da i svi oni koji se bore protiv nas imaju nekakvu intenciju dobra. Samo što oni ne vide. Svaki čovjek je u naravi dobar, kaže navštajstvo crkve. Nikad to ne smijem zaboraviti. Nikad. Čak ni onda kad sam ne znam kakvoj pogibeli i ne znam kakvoj uh, konfrontaciji Isus na križu, kada umire, kad su ga ubili njegovi protivnici, on opravdava one koji ubijaju govoreći o prostijem gospodine, jer ne znaju što čine. I zato se skriva informacija kako zapravo bi možda, kad bi znali što čine, ipak činili nešto drugo. To mi kršća nikada ne smijemo zaboraviti. Mm -hmm. a, mnogi će danas a, se usuditi kritizirati crkvu i kao instituciju, a onda i vjernike u crkvi. E, mm -hmm. Po vama, tko danas smije kritizirati crkvu, a tko ne bi smio? <laughs> to se to o tom svično govori. Onaj koji ljubi, u ljubavi je može kritizirati. Onaj tko je ne ljubi, on mora biti vrlo oprezan i, vrlo je upitno može li njegova kritika biti objektivna. Jer ljubav je tako koja razumije. Tamo gdje nema ljubavi, postoji opasnost da nam racio predstavi stvarnost drugačijom. Ljubav je tako razumije. I upravo se, evo, možemo ponovno ponoviti ovu misao Dakle, krist na križu vidi stvar drugačije. I dakle, u toj ljubavi, onda, ako je ta moja ljubav silna do te mjere da bih umro za crkvu, da ju uvijek želim opravdavati i da se da bi za nju spio sprema sve učiniti, onda stječem preduvjet da je smijem kritizirati. Ali će mi ta ljubav onda reći i otkriti kako ću to učiniti. Onda to neću govoriti javno na način da to možda nekoga sablazni. Neću to učiniti javno da onaj koga kritiziram možda javno sramotim i tako dalje. Neću to činiti javno u kojem ću možda stvoriti prostor za konflikte i polemike i tako dalje ljubav će im reći kako će to učiniti a to će onda učiniti najprije u molitvi a onda i drugačijim načinima koji će možda uh, ipak proiz postati djelotvorni i nešto pokrenuti da. Da. Evo, evo. Je, dakle vrlo je popularno vrlo je popularno uh, pronaći nekakvu grešku i zamjerku uh, crkvi ili nekom svećeniku biskupu župniku i onda prezentirati svoju genijalnost i pravednost javno, da bi možda... Da, zapravo, su neki neki bodi... tako junače i hrabre kažu no. da su oni ustali protiv većinskog nečega i tako mm -hmm. misle da su važni i značajni. Da, ljubav dakle, tako ne čini. Ljubav je uvijek diskretna. Da, evo, kad bi ja vas pitao, pitam vas, što vi zamirate crkvi? E, ili uvijek, ili uvijek, ovako, nama svećenice? Uvijek, dakle, uvijek zamiram neautentičnost. Ništa me... da, što znači povod e, neautentičnost gdje se naočituje? Odustajanje, mm -hmm. odustajanje, odustajanje možda od toga da se, ide, da se ide radikalno i odvažno u tom traganju najprije za svetošću. Drugo, u traganju o tome kako danas na novi način doći do svih onih koji trebaju bogati. Dakle, to mora biti stalna naša misao, stalna. A zašto to nije tako gdje su te kočice, što nas priječi? Da, crkva kao crkva u onom segmentu u kojem je ona ljudska, ona uvijek nosi te ljudske karakteristike. Ono što se dogodilo u židovskom narodu, to se uvijek može dogoditi crkvi i to se tu i tamo događa. Na jednom mjestu više, na drugom manje, u jednom vremenu više, u drugom manje i tako dalje. Pa zato crkva onda uvijek ima nekakve obnove, uvijek nastaju neke nove karizme i to su uvijek neki preporodi crkve. I u tom smislu je uvijek dobro biti, i moramo biti u tom smislu kritički raspoloženi, ali ne na način da bi, evo, kao što malo prije rekao smo, to govorili neoprezno javno, nego na način da bi, da bi poticali na te promjene i da bi se stalno događala njezina obnova Dakle, u tom smislu crkva nikada nije U tom ljudskom smislu crkva nikada nije savršena I nikada nije dovoljno angažirana Uvijek moramo biti nezadovoljni Uvijek moramo biti nekim dijelom nezadovoljni A s druge strane, ona kao mistično tijelo, tijelo Mistično tijelo Kristovo, uvijek je sveta Da, često je spominjali ste i zajednicu Tomislava Ivančića I on često govori o toj novoj Re-evangelizaciji Šta ona zapravo znači? Odakle početi to je to uvijek pitanje onako koje postavljam i zbog sebe i zbog naših slušatelja i svih, odakle rike početi tu reevangelizaciju šta ona znači? Je li to neka metoda, projekt? Odkud početi, od glave, od, od repa, od sredine, od vrha od dna. E, dakle to je, to je termin koji nije izmislio ivančić nego to Dobro, on ga radi rekao znači. Da, da. Da. da ovaj dakle ovaj, novo vrijeme uvijek traži nove izraze a današnje vrijeme je jako brzo uh, promjene su vrlo česte migracije su velike način života kultura i tako dalje i u tom smislu se događa to da roditelji više ne mogu tako brzo i, na, mm, i efikasno prenijeti svoj polog vjere kao što, su mogli, kao što su to mogli nekada da se tu događaju praznine i prazni prostori i oni koji su kršteni u biti se otkriva da im nije do kraja navješteno evanđelje i to nazovemo evangelizacija osobito tamo gdje se dogodi neki veliki prostor ili velika vremena gdje nije bilo um, dubokog navještaja evanđelja u cijelosti itd. i tako dalje. da dakle moramo uh, evangelizirati kršćansku Europu kao što je rekao Vojtila uh, imam pa ovo drugi i to je ono što moramo danas činiti a to se a danas od onog vremena do danas je to još još, još više očito, postalo još očitije. Postoje dakle danas uh, posebna zanimanja, posebne struke i tako dalje. A s druge strane vidimo kako Bog tu otvara nova vrata. Imamo više teologa laika nego ikada i više imamo teologa laika nego teologa svećenika. Dakle, Bog priprema uh, sredstva da bi to mogli provoditi. Reevangelizirati znači dovesti čovjeka do dubokog osobnog iskustva s Bogom, do dubokog uduševljenja zato da bi mogao zaneseno i oduševljeno htjeti živjeti tu ljubav, da ne prepozna. Dakle, baš upravo da se dogodi taj susret sa tom ljubavi sa Kristom i da onda, evo, kao što je to bilo prvoj crkvi, to želi živjeti autentično i tako to da. i živi. Evo, ovih dana smo vidjeli, e, objavljeno je u glasu koncila, 76 novih mladomisnika crkve u Hrvata. Dakle, 76, autobus i pol. Uh -huh. I onako sam s radošću ih fotografirao, stavio ih na svoj status i napisao sam ispod, evo, to je snaga kojoj vjerujemo. Mm -hmm. Htio sam malo čak parafrazirati neke političke poruke, ali sam isto htio im reći ono što je nama, mojoj generaciji, je rekao sadašnji pomoćni banjaručki biskup, fra Marko Semren, točno je ovako rekao, nemojte biti mrljine mm -hmm. ili eh, radite ili ne mrčite gaća, mm -hmm. I na neki način sam im htio s time dodati da ti novi mladomisnici moraju zaodrati nove brazde, a ne samo zapravo zalijevati ono što je dobro, naravno, ono što su drugi stvorili i živjet će možda kao nekakvi stečajni upravitelji onoga što su drugi namrijeli u svojim mukama i trudovima. I možemo li mi danas zbilja očekivati od tih mladomisnika da budu otvoreni sili od ozgo, a ne da onako malo rekao bih, povremeno i mlaku i ravnodušno pristupaju svojim službama. Ovako, dakle, prvo, apsolutno treba vjerovati da svaki, oni, svaki onaj koji je došao do oltara, koji je postao svećenik, da ga je gospodin zvao. Međutim, time nisu ispunjeni svi predovjeti. Isus je se bavio tri godine odgon svojih apostola, ali i kad ih je izabrao, već su i do tada imali nekakvu formaciju. Formacija svećenika nešto, je jako zahtjevno. Pa i tu je potrebna revangelizacija. Re uh -huh. U ustanovama, da. Tako je, tako je, tako. Dakle, i Kler treba revangelizaciju. Re Svi mi trebamo na neki način, na način revangelizaciju re uh, i, i dakle osobito rekao bih da se tu nešto mora početi događati i mijenjati i već se i A, događa. Ali zato treba i hrabrosti. Apsolutno, treba Najprije treba ljubavi. Uh -huh. A, I dakle ljubavi jasnoće a onda i hrabrosti da se to dogodi ja rekao da da sve te stvari idu malo paralelno ali prva stvar je ljubav a ona se događa u tom osobnom oduševljenju za ljepotu istine i za krista da. dakle onoga koji se bavi takvim odgojem i onda u tom dakle kad to postane dužnost i forma onda se događa svećenik koji nema žara na neki način on bi htio želio bi ali više ne zna kako nije doveden do tog iskustva nije lako dovesti svećenika do tog iskustva, ali to je ključna stvar, da. dovesti ga do prvog iskustva, iskustva osobnog susreta s Bogom i isku pastoralnog iskustva. Provesti Bogoslova kroz bogosloviju, kroz to da, da nauči određene znanje i predmete, ne znači istovremeno učiniti ga sposobnim za pastora. To je tek jedan da, je... zadatak. novi zadatak. Ali veliko... zbilja onako kad gledam ako je 12 apostola, zapravo kasnije 11, evangeliziralo pod navodnicima cijeli svijet, mm -hmm. ovih 76. Pa da nijednoga sada više nema, to je dovoljno. Ovako, Gdje dakle... se pogubimo mnogi tako? Gdje se mi pogubimo svećenici povčeвши od mene pa dalje da ne bi slučajno netko mislio da ja sebe tu, tu unaj, e, ne stavljam u možda tu priču. Je, možda je krivo tako to sada e, baš tako mjeriti učinkom. E, da. znači kvalitetu svećenika ne možemo baš mjeriti učinkom uvijek. Jer postoje, Slažem se. Postoje svećenici mm -hmm. koji ajmo reći fizički gledano nis nemaju nikakvog učinka na području da, pastorala, mm -hmm. ali su sveti, imaju na neki drugi način učinka. Dakle tu je milostno vrijeme bilo trako ovo je nek, na neki način drugo milosno vrijeme dakle prvo moramo dakle, tu biti oprezni u tom smislu a u drugom smislu možemo imam pravo reći da one kvalitete ipak nema onog ne. žara ipak nema dakle ima pravo ovaj narod očekivati ima ja, tako? pravo da. tako je dakle on ima potrebu za tim ima pravo očekivati i, I s pravom to očekuje. s pravom to očekuje i s pravom se, ja bih rekao, treba ima pravo i nadati čak da će se to, ja sam uvijek optimist. I moliti, uvijek vjerim... moliti za nas, da, da, pa onda povremeno uputi kritiku zašto ne. E, pa te otvorit ćemo telefone, vjerujem da će netko od naših slušatelja imati potrebu nešto vas možda zapitati, nešto reći, prokomentirati. Možda samo jednostavno se javiti. Evo, dragi slušatelji, imamo desetak minuta za vaše telefonske pozive. Možete nam se uživo javiti u našu emisiju. S nama je u studiju Paterike Mandurić, Isosovac iz Zagreba. Naš broj telefona je 036 653 581 i onda kad dobijete javit će vam se tamo sekretarica i pritisnite broj 1 za e, program da uđeće, uđete u ETER. Vi koji ćete zvati izvan Bosne i Hercegovine, naš predbroj je 00387. Dakle 00387 36 653 581. Slobodno nam se javite. Nadam se da vas vrućina nije previše umrtvila. E, Pate vi tijekom ljeta boravite i na jednom neobičnom kampiranju s mladima, duhovnom obnovom, kako se to zove, gdje se to odvija, što se zbiva? Dakle, to je uh, kamp Modraven, koji traje već 13 godina, to je jedno, jedan pusti poluotok, do kojeg se ne može doći cestom, nego se dolazi brodićem, iako nije otok, na uh, kojem nema vode, struje, ceste, nema ničeg onog što je karakteristika naseljenih područja. I, dakle, tamo Tijekom ljeta, tijekom dva mjeseca i više formiramo jedno šatorsko naselje u kojem prosjeku boravi devedesetak do sto mladih, prostih, osam ili devet tjedana, kako kada. Nešto od toga su sudionici, nešto su od toga, oko 70 nešto bude sudionika, a ostalo je osoblje koje vodi taj kamp i tako dalje. Dakle, to je, rekao bi, ljetni, najveći ljetni pastoralni centar uh -huh. kroz koji prođe, dakle, godišnje oko 500 mladih specifične duhovne obnove kroz rad, molitvu, druženje, rad u grupama. I kada poboru... počiva sada prva, prva grupa? Evo, evo sad, prek sutra dolazi prva grupa u nedjelju. Već je hmm. jedna tamo predgrupa koja podigne to naselje o formi, hmm. vodu, improvizaciju. te osnovne tako stvari, da. Osnovne stvari da budu funkciji, mogućnost kuhanja i tako dalje. I, dakle, sad kreće, evo, prva, prva grupa do, dolazi u nedjelju i nakon toga svake nedjelje jedna grupa odlazi prije povodne, a druga grupa dolazi i tako tijekom cijeloga ljeta. Evo, dakle, to, to je jedna vrlo zanimljiva stvar koju je pokrenuo jedan genijalni isusovac, pater Luka Rađa, koji je silno m, volio u mlade i vjerovao u njih i odlučio se. Bio je, dakle, uvjeren da mladi mogu biti oduševljeni jednim pustinjačkim životom, u kojem će biti prisiljeni na susret s čovjekom lišeni još da. tada uređaja raznoraznih, makar tada nije bilo tako. Onoga urbanoga i tako odne, dalje, trke. I da će se moći tu osobito napajati jedan drugome interesantnošću duše. I, tako, i to se mnogi u to nisu vjerovali, čak ni ja nisam bio siguran. Pokazalo se da to bilo nešto proročko, povidonosno. Evo, prvo ćemo do naših slušatelja zovu, dakle 036 653 581. Hvaljeni su si Marija. Hvaljeni su si Marija. Izvolite. Želim Stomislav Grada, lijepo pozdravljam Mario Tebe i Iketa. Ja i Ike se malo i poznajemo, baš iz ove zajednice Molitva i Riječ od profesora Ivančića. A ne mogu sjetiti kome se radi. Pa dobro, nema problema, dobro. ja sam iz Stomislav Rada. I ovaj, tri stvari bi ovako rekao za našeg Iketa, a koje su i mom srcu tako jako blizu. E, kad sam vidio na televiziji našeg mm -hmm. Iketa da je ispred vrata Crkve Svetog Marka, tako mi je bilo nešto lijepo u srcu. Druga stvar je Tomislav Ivančić, kad sam ga ja prvi put slušao, isto tako sam osjetio da on o Isusu priča na poseban način, jedan. Mm -hmm. A treća stvar, da mi, da mi Ike komentira o, ovu lijepu misao. Kaže, što je istina. I sad odgovor bi bio ovako, istina je realizirana ljepota naših srca. I zato ako se potrudimo i to realiziramo, to da, to bi Dobro, hvala lijepa. Dakle, Jozo iz Tomislava grada. Evo, možete dragi slušatelji dalje zvati. Evo kako ovo reći istina Dakle, zanimljivo je da to pitanje postavlja što je istina. To postavlja Pilat stojeći pred istinom. Da i ne vidi isto istina. E, dakle, uh, e, evo idemo do slušatelja da Halo. Halo? Izvolite, u programu ste. Hai. Hvala, Nisus Marija, ja sam Celija, Hvala, iz Austrije, iz Veća. A jedno pitanje, ovaj, eh, u, sve, u, svemu što sam slušala, ovaj, eh, okre, sve se vrti oko ljubavi. Ali za ljubav, zar za ljubav ne treba puno vremena i strpljivosti za istinsku ljubav? da mi malo pojasni tu za ljubav treba svo vrijeme koje imamo svo vrijeme koje imamo treba utrošiti u ljubav da. nikad, dakle, kaže ima ljubav ljubav nikad ne prestaje što je ljubav? Ono što nikad ne prestaje to je ljubav, što prestane to nije ni bila ljubav dobro, jeste zadovoljni dobro hvala vam hvala. puno evo, paterike, dobili smo još jedan upit putem elektronskim iz inozemstva također vjerojatno švicarska ili njemačka hvala divnom gostu na hrabrosti kaže mogu li se naši partizani komunisti odvesti na neki seminar domoljublja bi li im to koristilo um, pa prvo prvo nikoga ne možemo prisiliti da ide na tako nešto uh, drugo dakle to je nešto što treba nama svima ne bi ja nikoga lišio obveze da o tom promišlja neka na to dođe najprije onaj ko najviše to želi, a to smo mi. Mi sami još uvijek nismo do kraja načistu. Što je to? I kad naše domoljublje bude oduševljeno i hrabro i svjedočko, pozitivno, ono koje je, pomirujuće, ono koje je stvara dijalog, ono koje je odgovorno u svakom segmentu svog ponašanja, onda će se to, kao i svaka druga evangelizacija, prenijeti na sve druge segmente evangelizacija o domoljublju najprije treba meni osobno, samom. Ja sam moram tražiti što je to. I mi koji smatramo da smo veći domoljubi drugih, najprije mi moramo ući u to duboko. A ono uvijek podrazumijeva i praštanje. Ono mora imati i kršćanska načela. I kad mi do kraja to usvojimo, svi koji, dakle, koji to želimo, koji volimo Hrvatsku, koji volimo svoju domovinu, Nama, da u tom smislu treba jedna sloboda. Treba nam pomoći da iziđemo iz nekakve ranjenosti i tako dalje, jer domoljublje ne znači niti revanšizam i tako da Domoljublje ne znači niti bilo koga drugoga isključivati. Ste. Dakle, to je jedna široko grudnost. Hrvatska je kroz povijest ranjavana. I, dakle, da. zato to nije Da, Bosna zato teško, i Hercegovina još i više. A Bosna i Hercegovina, i naša Herceg Bosna, još i više a zapravo to rekao bi to sve jedno te isto domoljublje jel domoljublje uvijek znači voljeti tuđu domovinu mm -hmm. pravi domoljub voli svačiju domovinu ja kao hrvat želim da srbija bude sretna zemlja da ne znam koji god hoćete albanija makedonija njemačka da bude sretna zemlja ja želim da engleska bude zemlja pravde i prava Želim da Francus, svaka zemlja na svijetu, ja želim da Rusija bude sretna zemlja, da u njoj da bude zemlja mira, blagostanja, dobrote i tako dalje. To je domoljublje. Tako da. Da, svima. Ako ne bude još pitanja naših slušatelja, još imamo malo vremena, možete pozvati, dakle 036 653 581. Pa te rike, radite s mladima, jedanput ste rekli, ako je to točno, mladi danas nemaju dati, kome dati svoje srce. Što to sam govorio u, u, mm -hmm. u kontekstu ovaj um, manjka ideala nekako um, napravili smo veliku štetu mladima što ih prerano uh, ohrabrujemo na traženje prolaznih zadovoljstava ako nije nikada dobro uspoređivati vremena i vremena ali u nek ponekad je to i važno dakle u neka druga vremena djeca su bila odgajana u nekakvim idealizmima mi u našoj Hercegovini uz junačke pjesme, uz i tako dalje. Stalno kroz povijest dakle, isticalo nekako junaštvo i herojstvo koje je podrazumijevalo žrtvu sebe je mladom čovjeku to jako važno. Imati o čemu snivati i maštati o nekakvoj plemenitosti, o nekakvom nečem uzvišenom zašto bi on dao svoj život, svoje srce. Mi smo mi to u ovom vremenu ukrali, to je velika šteta za mlade i oni nemaju kome dati svoje srce, a onda ga daju u bezcijenje. Zato volako i vrlo brzo upadaju u stramputice života, jer od njih ne tražimo puno. Ne tražimo sve, ne tražimo, dakle, ne očekujemo od njih da bi se možda mogli dati na jedan plemeniti način. To ih čini nesretnima. Jer to zapravo, na taj način im jednu laž da ništa nije vrijedno njega. Da je sve bez veze i da samo se treba krenuti u žitku. Međutim, stvari su sasvim drugačije. U ovom životu, u svakom vremenu, postoji vrlo puno uzvišenih stvari koje su vrijedne svake njegove žrtve. To i moramo navijestiti. Onda će oni rado htjeti dati srce za tako nešto. Da, Ta, otkrivati im ideale. Tako je. Evo, vidimo, zvoni nam telefon. Opet negdje će biti inozemstvo. Halo. Halo, pa, Marija. O, jeke, izvolite. Ovdje Hamburg. Malo stišajte vaš satelit i radioprijemnik. Samo malo ga stišajte, da vas lijepo čujemo. Drago nam je da ste iz Hamburga s nama, s tako dalekog sjevera. Još ćemo primiti ova još jedan telefon, ćemo uspjeti. ali izredite ja sada, čujemo vas. Da, da kažem, pa da i drugi neka čuju, a naj, mnogo je mnogo bilo pitanje, na primjer, što je to vaš križ? Ali ima križeva, kako ko nosi svoj križ, strpljivo. Pa jedan slučaj, provajeno je u stanu, u kuću, samo u, u viticu. I onda taj dvojica mladića, oni su unutra kad su bili, pili i onda našli vani, ali jedan je od njih uzao križ pa ga izlomio rukama, ruku i sa I onda kad je bio taj rat, onda njemu odbilo obe šake ruke. Pa neka mnogi čuju što to znači. Da. to, ja, mm -hmm. so, so je križ. Dobro. Ja, i onda ima slučajeva takvi baš a, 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 sa mnom da, na primjer, čovjek kad je posluživao misu i ostario u starosti, ali on je tamo u Baraba i on je umru, prije nego mi je iko javio duh po duhu sam znao da je umru. i onda okrenu se pravo u nebo pođe i okrenu se i sa glave skide šubaru i kaže ovo tebi. Da, uh, dobro, evo, hvala da... vam lijepa. lijepa. E, još ćemo primiti ovaj telefon. Imamo jedan upit, vrlo zanimljiv. E, halo? Halo? Halo, Marija. Uvijek izvolite, probajte biti kratki, kraju smo s emisijom. Kako se početi iznova novi život? Oh, iznova novi život, treba cijela emisija jedna, ali evo, da, pater, u Christu, izvolite. U kristu, dakle, krist je ovaj novi život, to je novi život, sveti pa ovo kaže, ne živim ja više, ne živim više ja, nego krist živi u meni, u tom i na taj način da se oduševim za taj Kristov poziv, da ga tražim, da se oduševim za njega i na to pristanem. Mm -hmm. Evo imamo pitanje iz Hrvatske. Kako komentirate ovaj festival koji započinje u Splitu Mirko Pita? Uh, to je vjerojatno elektronski gdje će biti mm -hmm. 180 tisuća mladih Mora i, i, da sam, uh, buke tome, i informirati. Mm -hmm. uh, ovaj, imam baš o tome malo više što je to, ovaj, ali ne znam, uh, ne znam puno o tome. Evo, nisam spreman na odgovor to pitanje. Ne znam, po, nažalost, morao bih znati, trebao sam znati, ali promaklo mi je Dobro. Evo, moja evo, isprika. Pa došli smo do kraja ove emisije, brzo vrijeme prolazi, e, sretni ste. Sretan sam kao svećenik sam silno sretan i uvijek sam Bogu zahvalan da tu milu, da sam to mogao biti i kad dođem na nebo stalno ćemo zahvaljivati da. zato što. I moramo ovo reći, neki su mi rekli pa Teriko se dosta promijenio, pa čak i govor. Gdje ste malo izgubili hercegovački naglasak? Um, kod neki riječi baš kažu kao da nije hercegovac. A <laughs> ovaj, nadam se da je to u, ako je to tako, nadam se da je to iz moje uh, ljubavi prema onima s kojima živim. a uh, uh, nekako uvijek je bita ta inkulturacija mm -hmm. ući dakle u, u duh i mentalitet, Da, i povučeo se pomijest. to jednostavno tako da ono ja to ne primjećujem evo <laughs> morate pomalo više paziti <laughs> ne ne dobro to je onako malo za kraj zapravo da. nevažna stvar pa te reko zbilja puno vam hvala i na ovim danima u međugorju u ime svih Bogu naših slušatelja i svećenika bilo je zadovoljstvo što ste nam bili uživo u našoj emisiji Nadamo se novim susretima, vašem plemenitom dobrom radu. Stojite na svim vratima gdje treba čovjeka zaštititi. Hvala Međugorju, ja sam, to je moj dug prema Međugorju. Meni je Međugorje puno pomoglo u životu, puno značilo. I, I, svaki put kad dođem bogatim se, pa čak i u ovom susretu u kojem sam bio pozvan Neće nešto tako. drugo davati, zapravo sam se najviše ja samo bogatio, bilo mi jako drago je biti gost u vašoj emisiji. Programski razator emisije Ivo Šeg, urednik i voditelj Fra Mario Knazović. Nek vas Bog, dragi čuva i do slušanja do idućeg puta. Hvala